kako bi iskoristili smjenu branitelja sela Čanka. Neprijatelj je u 9 sati i 30 minuta 10. prosinca topništvom otvorio vatru po mjestu, a oko 15 sati poduzeo uz potporu tenkova i topništva pješački napad na Čanak smjerom selo Hinići, selo Čanak i smjerom selo Mašića Buđak, selo Drage, selo Čanak. Bojna 128. brigade kad se spustila u Čanak, odmah je počelo borbeno djelovanje. Tako da u toku tog dana, koji je bio karakterističan po tome što nismo jasno znali što se točno događa u selu Čanak, odmah smo reagirali i uputili svoj izvidnički vod, vod Meduza, i vidjeli su da se dio snaga 128. brigade izvlači i da putem iz Čanka prema Ramljanima se kreće kolona, neprijateljska kolona. Bilo je tu preko 800 razno raznih paravojnih postrojbi. Ali ipak smo im dali zapovjed da barem i malo zadrže dok mi uspijemo konsolidirati snage ili pojačati snage u Ramljanima. Možda je bitno ovdje reći da su se njima priključili i dio vojnika iz 128. brigade, znači koji su izvukli tim smjerom, znači oni su se priključili našem vodu i zajednički su otvorili vatru. Ali se čekalo da se oni išli preko neke livade, onda su i dečki iz Meduzinog voda se čekali. Ja sam navodio vatru našu. Vatra, mislim da je topništvo je bilo na kosi. To vam je perušićka kosa. Tu je već došlo kasno popodne, vjerojatno su oni su došli pred Ramljane i odlučili su tu ćemo svoje djelovanje prekinuti, pa ćemo nastaviti sutra dan. Gledajući svu tu snagu, zaključili smo u zapovjedništvu da trenutne snage koje se gore nalaze nisu dovoljne da bi mogle zaustaviti prodor jedne takve sile, pa smo zatražili od zapovjednika operativne grupe Lika da angažira svoju pričuvu koja u kojem sastavu se nalazi A bojna 111. brigade. Kad smo doznali da su naše snage 128. pretrpili gubitke, neprijatelj je krenuo prema Ramljanima, mi smo dobili zadaću s tim da sam morao iskoordinirati sa 133. Oni su imali prevozna sredstva, mi smo imali ljude. Kad smo prošli vojarnu Ramljanima, još se to ide dalje, jel, uzbrdo, tu je bilo dosta je bilo leda na cesti i teško smo se kretali, tako da su na nekoliko mjesta je vojska silazila s kamiona, gurala kamione da priđemo čim bliže. Jer njima je bilo od velikoga značaja Ramljani, tu je veliko skladište bilo goriva, a oni su imali tehniku, međutim nisu imali dovoljno goriva. Ljude sam postavio na tenko prohodan pravac, to je jedna komunikacija, a lijevo i desno prema Stipanu Griču, prema Alan je bio snijeg. Od komunikacije nekih 150 metara ljude postavili, jer je noć bila. Sam u međuvremenu dobio pojačanje od 133. brigade, jedan tenk i jednu pragu. U jednom trenutku sam vidio kad su njihovi kamioni dolazili transporter, kako je sa lijeve strane Tihomirime puca iz zolje na transporter i kako pogađa to. Mislim, ne razmišljate vi u tom momentu, nema tu razmišljanja. Naciljate i šta bude. Činjenica je da je pogođen. Bili su zaustavljeni i to je bilo kraj, tako reći, djelovanja uopće s njihove strane. I onda je otvorena vatra bila iz svoga, to je bilo, ono, drveće je bilo isječeno. To je bilo pokošeno u jednoj visini od jedno 2 metra iznad zemlje. To je bilo, ama sve pokošeno, vjerujte, to je bilo kao da je neko prošao sa nekim rezačem i pored. Koje je trajalo do nestanka.